Hajduk Split ne stoji mirno, prijatelji. Krčemo se na tržištu transfera i nešto veliko se sprema. Ali sve se odvija u potpunoj tajnosti, izvan našeg radara. No, dobili smo vrijednu naznaku iz Nizozemske. Ako ste pravi navijač Hajduka, morate biti u tijeku s razvojem ove informacije. Zato se pretplatite na naš kanal kako biste prvi saznali sve vijesti koje dolaze. Herakliz, prvak drugog razreda, izborio se za elitu i već ima veliki izazov pred sobom, suočiti se s Ajaxom u prvom kolu nove sezone. I upravo putem kanala Heraclesa saznali smo da je Hajduk dao ponudu za kupnju lijevog beka Rubena Roskena, koji ima samo 23 godine. Međutim, ponuda je odbijena. Rosken je došao u klub prije 2 godine i bio je važan igrač u momčadi koja je osvojila drugu ligu. Nakon tako impresivnog nastupa, Herakliz je očekivao ponude za igrača, ali čini se da su spremni pregovarati samo po pravoj cijeni. Prema Transfermarktu, Roskenova vrijednost procjenjuje se na pola milijuna eura. Ostaje vidjeti hoće li biti novih ponuda uskoro. Da bi osigurao poziciju lijevog beka, Herakliz je već angažirao Jetroa Ilemsa koji je došao iz Groningena bez naknade. To može biti znak da su otvoreni za pregovore o Roskenu, pod uvjetom da je ponuda dovoljno privlačna. Pa, hoće li Hajduk ponovno pokušati s novom ponudom? Ako vam se sviđa ova vijest, dajte svoj like odmah i ostanite uključeni za sljedeće detalje o ovoj priči koja će sigurno izazvati mnogo komentara. Dakle, ljudi, mislite li da Hajduk još uvijek može uspjeti dovesti Roskena u momčad? Želimo čuti vaše mišljenje. I nemojte zaboraviti pretplatiti se na naš kanal kako ne biste propustili nijedan detalj o ovoj priči i dobili sve najnovije vijesti o Hajduku Split.